O svjetlu i tami. Postanak je vječiti sukob između svjetla i tame, a čovjek je jedinstveni eksperiment božanske volje. Samo ljudi imaju slobodni izbor u donošenju odluka moralne prirode. Dobrovoljno i namjerno okretanje osobe svjetlu može univerzumu dati toliko energije da može odgoditi neizbježni dolazak nepostojanja. Naši osjećaji, misli i djela čine bit energije koji opskrbljuje ili svjetlo ili tamu. Nema neutralnosti. Stoga ljudski život, utjelovljeni impuls božanske energije, lanac je beskrajnih odabira između dobra i zla, između ispravnog i lakog. Na kraju zemaljskog života, vraćajući se Stvoritelju, svatko će od nas dobiti ono što zaslužuje. Vječnost punu ushićenja ili bolnu odmazdu do potpunog nestanka. Odabir čovjeka između svjetla i tame utjelovljenje je njegove slobode. Zato nas Otac koji je u nebu ne može usmjeriti na ovaj put. On nas može samo voljeti, pomoći nam, imati u nas povjerenja i vjerovati do našeg posljednjeg daha da smo dovoljno jaki da se ne odazovemo iskušenjima mudrog zla. Ali izbor je naš. Evo parabole o tome. Metak je rekao nožu: znam kako ubiti, znaš li ti? Nož je odgovorio: ovisi o tome u čijim sam rukama. Čini se da ti ne možeš učiniti ništa drugo, ali ja mogu čak i spasiti život. Kako to možeš učiniti? Metak je bio zbunjen. Kada me kirurg uzme u svoju ruku, mogu spasiti ljudski život, odgovorio je nož. Pouka je parabole da ljudi imaju duše koje se mogu pretvoriti u oruđe bilo tame ili svjetla, ali ruke u koje duša može pasti samo su vaše vlastite, a mehanizam koji je pretvara u to oruđe nudi nebo. Nema zapreka nagloj težnji čovjeka k svjetlu. Nužno je jedino razumjeti nešto važno u životu. Nama će gospodariti onaj kojemu dopustimo da zarobi naše duše. Previše je tame oko nas, zato što smo izabrali za svog pastora. Ipak, postoje duše u kojima tama nije uspjela ugasiti iskre božanskog svjetla. Postoje takve duše, ali tako ih je malo. Komadić krede reče komadiću ugljena: ja sam svjetao i moja je duša svjetla, ali ti si crn i tvoja je duša tamna. Ne, rekao je komad ugljena, ja ležim u zemlji i zato sam crn, ali moja je duša svjetla. I ja dolazim iz tla, odgovorio je komad krede, ali nisam crn. Smatram da, kakav je izgled, takva i duša. Komad ugljena nije znao što da odgovori i postade mrzovoljan. A Gospodin mu reče: ne vjeruj komadiću krede. Ako želi učiniti da se osjećaš neugodno, onda njegova duša nije tako svjetla kao što on tvrdi da je. Pouka je parabole da je lako shvatiti kakvu dušu čovjek ima, ako te želi emocionalno poduprijeti i dati ti radost. Tako služi Gospodinu. A ako su ga porazile moći tame, činit će sve da vam smeta i zagorčava. Stalno moramo činiti odabire. Zahvaljujući njima, naši će životi početi poprimati jasan obris. Nema sretne sredine u biranju, neće biti sretne sredine u nebu. Zaslužujemo žalost ili radost i nema umjerenog nebeskog života. Sve senzacije tamo
izložene su granicama nepoznatima na zemlji. Zato treba tražiti svjetlo i težiti mu. Vjerovatno će nas sposobnost da ga vidimo voditi njemu. Potrebno je naučiti vidjeti svjetlo u tami života. Ta je vještina prvi korak prema njegovu pronalasku u vječnom nebu. Čovjek uhvati pticu i upita je: kako izgleda naš užasni svijet odozgo? Ptica odgovori: prekrasan je i kad kružim nebom i kad hodam po travi. Pouka je parabole da nisu oči, već je duša ta šta promatra svijet. Stoga duša odražava svijet oko sebe. Čista duša koja poznaje Gospodina uvijek će pronaći nešto za divljenje u svijetu i nikada neće učiniti ništa kako bi ga pogoršala. Općenito to je zakon. Bit čovjekovog života jest plod njegovih duhovnih napora. I može se biti presretan, radovati se u životu bilo gdje, u tamnici, u kući molitve i na otvorenom oceanu sam s prijetećim elementima. Samo duhovne snage mogu čovjeku dati osjećaj sreće. Kada on zna da svijet svjetla nikada ne napušta prosvjetljenog čovjeka, ne boji se ničega, sve je podložno velikom smislu postojanja, usmjeriti nepogrešivo svjetlo duše prema onima čijim ćeš dijelom kasnije postati. Koristite se svim dostupnim sredstvima da zadržite svjetlo u sebi. Obdarite sve oko sebe što vam donosi radost i odjednom ćete shvatiti da vam se nebo približava. A ako se ovo nastavi, jedno će vam raširiti svoje ruke i tamo ćete pronaći vječni dom gdje radost može biti neiscrpna. Budala je pitala mudrog čovjeka: kako znaš da je to Gospodin što ti govori, a ne vrag? Mudrac se nasmiješio: osjećam to iznutra. Kada vruće radosno svjetlo teče kroz mene, znam da je to Gospod što mi govori, a moja se duša raduje osjećajući njegovu vibraciju. A kada Sotona iznenada uđe u moju dušu, ona se ježi u ledenom užasu, pa nikad ne pobrkam riječi Gospodnje s riječima Sotone. Vrlo je lako razlikovati svjetlo od tame. Slušajte svoju dušu, ona nepogrešivo sve osjeća. I ništa nije ispravnije za mudraca od prvog dojma. Ponekad, naravno, taj osjećaj može biti varljiv, kad je čovjek previše racionalan, ne vjeruje duši i oslanja se na svoj ali na kraju duša se ispostavlja osjetljivijim alatom od uma. Ovaj osjetljivi alat duša ili se ne koristi za namjeravanu svrhu ili se uopće ne koristi. Nije u stanju uhvatiti zrake duše. Stavili smo svoje duše u neke neprobojne ljuske koji ih otupljuju. Izgubili smo tu vještinu danu od Boga, čovjeku kojega je On stvorio, sposobnost nepogrešivo razlikovati dobro od zla, i to je uzrok naših nesreća. Sve mogu učiniti, rekla je duša čovjeku. Mogu izliječiti smrtonosnu bolest, dati znanje o svemiru, voljeti onako kako mozak ne može, dati ti ono što ti nedostaje. Zašto to onda jednostavno ne učiniš? Čovjek je bio zbunjen. Jer ti nemaš vjeru,
odgovorila je duša. Ja sam tvoj glazbeni instrument kojim nikada nisi proizveo ni zvuk. Možda je nejasan šapat Sotone zamaglio naše umove obećanjima o brzoj i beskrajnoj sreći na zemlji, ali ništa se ne događa brzo na vječnim valovima. Beskonačna sreća moguća je samo u nebu, a iznenadna sreća koja se događa na zemlji nije sreća, već samo njezina iluzija. Potrebno je puno vremena da se duša pripremi za istinsku sreću. Ona mora dugo čekati na istinsku sreću, bez da se umori od čekanja. Gospodin takvim ljudima daje istinsku sreću, a ne brzu zamjenu koju im Sotona nudi. Sreća je proizvod duše, a ne tijela. A mi zbog naše ludosti gubimo vrijeme na ispunjavanje svojih materijalnih potreba i iskreno se pitamo zašto mir i sreća ostaju nedostižnima. Sjetimo se onih nekoliko trenutaka života kada smo iskusili istinsku sreću i priznajmo da su svi oni bili povezani s komocijama duha, kao što su ljubav, nježnost prema djetetu, uživanje u ljepoti prirode, prilika da se ugodi našem voljenom. Ali ne može bilo koja skupa kupnja ili uspjeh u karijeri uzrokovati jednak sveobuhvatan potres duše. Ispada da je sreća u potpunosti određena stupnjem naše sposobnosti da podnosimo svjetlo. Evo parabole o tome. Čovjek se ljutio što je njegova žena bila ružna, a žena njegova prijatelja lijepa. Ne trebam ljepoticu, rekao je prijatelju, jer uvijek trebam paziti na takvo blago. Moja supruga nije samo lijepa, nego i vjerna, odgovorio je prijatelj. To je razlog što sam sretan s njom. I budući da sam sretan, ne moram zavidjeti nikome, niti mu željeti zlo, ili se moliti za nešto više. Ne mislim da sam ičega lišen. Reći ću ti ovo. Samo prosvjetljen čovjek može imati lijepu ženu i ne strijepiti nad njom. I jesi li dovoljno prosvjetljen da budeš sretan s ljepoticom? Pouka je parabole da zla sklonost u čovjeku spriječava čovjeka da bude sretan. Da bi se uživalo život, važno je ne samo poznavati njegove užitke, nego i biti u stanju prihvatiti ih sa zahvalnošću Stvoritelju. Sretni su oni koji znaju biti sretni, jer im njihovo duhovno svjetlo pomaže da osjete prisutnost dobrog koji se događa u njihovim životima. Oni koji žive u mraku ne mogu biti istinski sretni, bez obzira na to koliko im blagostanja Gospodin šalje, želeći se objaviti. Sreća je svojstvo samo svjetle duše, pune pouzdanja i ljubavi, a osjećaj sreće, to jest uživanje u životu u potpunosti, čini čovjeka snažnim izvorom energije svjetla. Evo što nam Gospodin kaže. Djeco, zadržite svjetlo u svojim dušama i onda će vas ljubav i sreća pratiti u vašim životima i davat ćete svemiru svoje zrake produljujući njegovo postojanje. Duša mora moći vidjeti istinsku sreću i zato čovjek mora moći razlikovati svjetlo od tame. Danas tako malo ljudi zna izbjeći pogreške u svom izboru. Čovjek ne razumije kamo krenuti, jer ne zna čeka li ga tamo dobro ili zlo. Kao da je duša omotana u nevidljivu mrežu. Sotoni je to uspjelo, ali preobrazba u svjetlo moguća je za svakoga od nas, čak i sekundu prije smrti. Podsjećajmo se na božansku iskru ugrađenu u nas, na nadanja Stvoritelja da ćemo činiti ispravne moralne odabire. Izbacimo ovu vezujuću mrežu s duše.